Kreiranje obrazaca u Accessu započinje u kartici Stvaranje i to u grupi Obrasci. Prije kreiranja obrazaca valja uvijek odrediti tablicu po kojoj želimo napraviti obrazac, a u našemu zadatku to je tablica knjige. Prvi obrazac kreirat ćemo pomoću naredbe obrazac i automatski Access je ponudio gotovu formu obrazca. Međutim, u ovu gotovu formu ne možemo početi unositi podatke prije nego što promijenimo prikaz iz prikaza rasporeda u prikaz obrasca. Da ne bismo promijenili zadane podatke, uvijek valja na početku novoga unosa kliknuti na novi prazni zapis i započeti s unosom. Želimo li kreirani obrazac zadržati, valja ga snimiti, pa ćemo zatvoriti obrazac, odgovoriti potvrdno na pitanje želimo li spremiti promjene obrazca i imenovati ga. Knjige, obrazac. Drugi način kako možemo kreirati obrazce jeste u grupi Obrasci, Dodatni obrazci, Podijeli obrazac. I Access ponudi gotov obrazac koji se od prvog načina razlikuje u tome što dolje u donjem dijelu ekrana vidimo i tablicu u kojoj ćemo unositi podatke. Naravno, valja promijeniti prikaz iz prikaza rasporeda u prikaz obrazca. Postaviti se na zadnji novi slog i započeti s unosom. Želimo li zadržati obrazac, spremit ćemo ga, imenovati, potvrditi su u redu i obrazac je spremljen. Treći način kako možemo napraviti obrazac, naravno po tablici knjige, je pomoću čarobnjaka za obrazce, gdje dobivamo dijaloški okvir u kojemu valja odgovoriti na nekoliko pitanja. Prvo, po kojoj tablici želimo kreirati obrazac, po tablici knjige, a zatim odrediti koja polja želimo vidjeti u obrazcu. Polje inventar, primjeraka, prezime, ime, naslov, izdavač, godina, UDK i cijena. Sadržaj i sliku nećemo uključiti u ovome primjeru u obrazac. Kliknuti na sljedeće. Prihvatit ćemo izgled obrazca koji nam je Access ponudio, to je stupčasti. Sljedeće. I u zadnjemu dijaloškom okviru valja imenovati obrazac. Obrazac 2. I završiti sa stvaranjem obrazca. Želimo li unositi podatke, provjerit ćemo jesmo li u prikazu obrazca, u ovome slučaju jesmo u prikazu, postaviti se na zadnji novi slog i započeti s unosom. Budući da smo imenovali obrazac u onim koracima preko dijaloškog okvira, sačuvat ćemo ga čim zatvorimo kliknemo na X na naslovnoj traci.